je svakako činjenica da je socijaldemokracija, ma što mislili o njoj kao konceptu, kao ideologiji, kao sustavu vrijednosti, za koji neki kažu da je potrošena, da su ciljevi ostvareni, osmosatno radno vrijeme, emancipacija žena, pravo glasa, zaštićena ljudska prava, temeljna i tako dalje. Te vrijednosti su u 21. stoljeću, to možemo vidjeti sada, itekako ugroženi, i sloboda, i solidarnost, i jednakost, i socijalna pravda su na kušnji više nego što su bile možda prije 150 godina. Da socijaldemokrati u Hrvatskom saboru djeluju kao najjača oporbena skupina zastupnika, brojimo 18 zastupnika i u tom pogledu imamo obvezu prema ljudima koji su nas birali i čije interese moramo i artikulirati i zastupati u Hrvatskom saboru, da se s njima povežemo na što je moguće neposredni način. Dakle, mi smo se kao klub socijaldemokrata jasno odredili kad je riječ o sastavu ove vlade i načinu na koji ona funkcionira, potpisujući zajedno sa svim ostalim klubovima lijevoga centra i centra, zahtjev za raspuštanje Hrvatskog sabora. Dakle, ono što mi mislimo je da je ova vlada kompromitacijom svojih ministara došla do one razine kada više teško može funkcionirati i biti na bilo koji način vjerodostojna i da je potrebno zapravo mandat vratiti građanima i da oni izaberu vladu onakvu za koju misle da će najbolje moći voditi ovu zemlju. Na premijeru, odnosno predsjedniku HDZ-a kao vodeće stranke pozicije je zadaća da on procijeni da li ima ne samo legalitet nego i legitimitet da vodi ovu zemlju i kako i na koji način će on to učiniti. Nekad mi je dao nadimak kako je bio vatrenim socijaldemokracijom.